Danas ćemo vam pokazati kako ubrzati klijanje sjemena i rast biljaka i do 700%. Upotrijebit ćemo metodu namakanja sjemena, a koristit ćemo dva posebna sastojka. Prednost namakanja sjemenki prije sadnje su u tome što sjemenke mogu upiti jednaku količinu vode u 24 sata namakanja koliko bi inače mogle za cijeli tjedan direktno u tlu. Ovaj postupak ubrzava proces klijanja, što znači da će vaše povrće brže sazrijevati. Osim toga, biljke su puno otpornije na bolesti. Kao što smo već napomenuli, koristit ćemo dva sastojka. A prvi je jedna žlica kamilice, koju ćete dodati u čajnik. Kamilica pospješuje omekšavanje tvrdih ljuskih sjemenka, olakšavajući im prodiranje vode. Osim toga, omogućuje brže upijanje vode, što pokreće aktivaciju enzima i drugih tvari nužnih za klijanje. Kamilica također pomaže u sprječavanju mogućih infekcija na sjemenu. Drugi sastojak je stolisnik, jer potiče brže klijanje, jača razvoj korijena i pruža antioksidativnu zaštitu. Njegova prirodna svojstva smanjuju stres na biljkama, pridonoseći vitalnosti i otpornosti u ranim fazama razvoja. Sada ćemo preliti vrućom vodom, promiješati i ostaviti da se ohladi. Prijatelji, svakako nam napišite odakle nas gledate. U staklenu posudu ćemo staviti sjemenke, i preliti ih čajem kojeg smo napravili. Pazite da čaj nije vrući, već mlaki. Sjemenke će se namakati oko 24 sata, ponekad i 48, ovisno o vrsti sjemena. Kada su namočene, primijetit ćete da su postale svjetlije boje, nabrekle i okrugle, veće veličine i mekše na dodir. Nakon što sjemenke odstoje 24 sata, možete ih posaditi u zemlju ili u tegle, a biljke će puno brže rasti i biti će otpornije na sve bolesti. Dragi prijatelji, bilo bi nam drago da podijelite ovaj video sa prijateljima i pretplatite se na naš kanal. Hvala vam puno. Pozdrav!